Kako komentirate današnji prosvjed? Prosvjedi su naravno demokratsko pravo i vlada ih itekako poštuje. No, htio bi apsolutno miriti naše građane, naše sadašnje i buduće umirovljenike. Našim sadašnjim umirovljenicima bih poručio da ne trebaju brinuti za isplatu mirovina, da je ona neupitna i da će ona samo rasti u sljedećih godinu dana. U zadnjih dvije godine mandata vlade Andreja Plenkovića mirovine su rasle 6,39% i sljedeće godine očekujemo sličan rast. Cilj ove mirovinske reforme su veće mirovine, održivost mirovinskog sustava i da nemamo diskriminaciju bilo koje kategorije naših građana. Kada ne bismo išli u mirovinsku reformu, građani koji idu od sljedeće godine u mirovinu imali bi 600 do 700 kuna manju mirovinu nego sadašnji umirovljenici. Za one s najnižom mirovinom, 248 tisuća ljudi mogu očekivati uz usklađivanje koje očekujemo 2,5 do 3% sljedeće godine, dodatnih 3% povećanja najnižih mirovina od 1.7. Što se tiče rada do 67 godina, htio bih reći isto tako i umiriti građane da većina građana neće raditi do 67 godina. Postoji već pravo dugogodišnjeg osiguranika koji kaže da netko ko navrši 41 godinu staža ima 60 godina, može ići u punu mirovinu. Prema tome, vidio sam na prosvjedu i medicinske sestre, dakle naše medicinske sestre koje su 18 godina ulaze na tržište rada, naši konobari, naši građevinski radnici, svi oni koji ulaze rano na tržište rada, moći će ići sa 60 godina i 41 godinu staža u mirovinu. Naši studenti koji studiraju do 24. godine plus 41 godina mogu ići sa 65. Prema tome, većina hrvatskih građana će i dalje ići u mirovinu između 60 i 65 godina, a samo oni koji ne mogu ostvariti 41 godinu staža, ići će sa 67 godina u mirovinu. Slatkovito je bilo i isto tako broj SDP-ovih dužnosnika na samom skupu. Znakovito je isto tako da sindikati nisu prosvjedovali 2014. kad je SDP-ova vlada donijela zakon da se ide sa 67 godina. Ne znam je li to razlog što su se sindikati bojali SDP-ovom bojom ili je to razlog što SDP u totalnom rasulu i nesposoban organizirati svoje aktivnosti, pa su se eto prikrpali sindikatima na prosvjed. Nekako mi se čini da SDP, da je ovo drugo pitanje, da su rasulu, gospodin Bernardić se očito ne snalazi u svojoj ulozi, očito što se vidi i po rejtingu i po broju ljudi koji ga napuštaju, ali ono što vlada radi, ova vlada donosi cjelovitu mirovinsku reformu da bude na boljitak hrvatskih građana, upravo u smjeru da mirovine budu veće i da hrvatski građani ne trebaju brinuti. Hvala vam lijepo.